Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljam na početku današnje emisije Jeste li znali? Laudato televizija redovito se i sve više prati u Bosni i Hercegovini i hvala vam na tome povjerenju. Stoga je tema naše današnje emisije upravo Crkva u Bosni i Hercegovini i Hrvati. Zemlja patnje i snage, tjeskobe i nade. Izuzetna mi je čast u našemu studiju pozdraviti predsjednika Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i vrh bosanskog nadbiskupa, kardinala Vinka Puljića. Uzoriti hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek Isus hvaljen i bolje našao i vas i sve koji nas prate. S vama je u naš studio stigao blagoslov, a preko nas i do naših gledatelja i u Hrvatskoj, i u BiH i u svijetu. Neka Bog blagoslovi sve nas. A odmah ćemo uvodno reći kako živi Bosna i Hercegovina danas, točnije naši ljudi, koja je snaga, odmah sam rekla, zemlja i patnje, i nade, i trpljenja, i snage. Taj kapacitet iznutra koji se osjeti kad smo s vama. Pa u biti Katoličku crkvu i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kroz povijest je uvijek pratio znak križa kao sadržaj života. I zapravo taj znak križa i sadržaj života bila je uporište naše snage i hrabrosti kroz život. A onda uz tu na neki način pobožnost prema Kristu raspetome i križnom putu, tu je pobožnost i Majci Božjoj. To su te dvije oznake koje su pratile vjeru našeg vjerničkog puka u Bosni i Hercegovini, pa i u ovom vremenu, bilo u ratu, bilo u poraću, upravo su te dvije stvarnosti, da tako kažem, naše pobožnosti, bilo uporište izdržati, ustrajati, nastojati, nadati se protiv nade. Tako da zapravo Crkva katolička, unatoč svih njezinih stradanja, ne samo fizički kad je u pitanju rušenje objekata i svi, i proganjanje, nego i psihički, jer smo ostali na neki način malobrojni u odnosu na predratno stanje, manje nas je više od pola. Međutim, unatoč toga, mi živimo kao da je sve normalno. Pokušavamo organizirati kao da je sve normalno. Nismo slijepi. Vidimo naše poteškoće, vidimo nepravde koje se događaju, vidimo upravo i sve ono neorganizirano koje smo očekivali da će se napokon organizirati uspostavljajući državu. Međutim, unatoč toga, mi u crkvi pokušavamo organizirati život kao da je sve normalno. I pastoralno, i karitativno, a i na neki način, evo, hrabreći ljude u molitvi da žive od pouzdanja u Boga. Upravo o tome životu kao da je sve normalno govorit ćemo danas, unatoč nepravdama i tjeskobama, pa i određenim egzistencijalnim strahovima, crkva mora opstati i vi ste snaga. No, osim ovoga što ste rekli, nakon rata broj vjernika je prepolovljen, sada u posljednjih nekoliko godina imamo jedan novi trend, a to je odlazak naših ljudi iz Bosne i Hercegovine, a vi uporno pozivate na ostanak i na povratak. Hvata li vas uzoriti vas i vašu braću u episkopatu možda strah ipak od budućnosti za crkvu u Bosni i Hercegovini? Pa, uzet ću malo iz jedne anegdote. Pričaju da je kad je blaženi Ivan, odnosno sad sveti Ivan 23. kad je postao papa, da nije mogao spavati, pa ga Isus pitao: Ivane, šta je? Kaže: zabrinut sam za crkvu. Pa što se ti brineš, nisi ti za crkvu umro. Drugom riječju, i mi, biskupi, nismo bezosjećajni, nismo na neki način otupili na te sve rane koje proživljavamo, ali imamo i onaj osjećaj, crkva je Božje djelo. Nama je samo služiti u tome Božjem djelu. Tako da ne ovisi o nama što će biti. Na nama je samo ne propustiti ono što moramo učiniti. I to je zapravo možda i sve tri biskupije, odnosno četiri biskupije, i vojni ordinarijat, i svi naši šest biskupa, pokušavamo upravo u tom duhu učiniti. Da ne propustimo ono što možemo i što trebamo učiniti. A ne možemo mi mijenjati povijest.
Bog je onaj koji upravlja povješću i sudbinom ljudi. I zato mi je prevažno i u sebi i u narodu graditi pouzdanje u Boga. Nismo slijepi, vidimo da je odlazak tu, da ljudi ono što su krvlju branili sada na neki način napuštaju bez veze. Ima tu puno uzroka. Jedan od uzroka je sigurno i da se nije odgajala generacija koja je hrabra se boriti. Jer su odgajane generacije, vjerujem da će mnogi roditelji prepoznati ovu rečenicu koju su i sami toliko puta izgovorili u svojoj kući, neću da moje dijete pati ako sam se ja napatio. Time ga je zapravo odgajao da bježi od patnje. A zapravo nitko u životu nije ništa ostvario ako nije bio spreman na patnju, na žrtvu. Nitko nije se uspio ako nije se znao napatiti. Tako da zapravo to je jedan od razloga. Drugi razloga je jedna medijska nezdrava klima koja jednostavno stvara ozračje, nema tu života. A i politička klima koja svjesno igra sa ljudima i sa živcima ljudi u toj nejednakopravnosti. A i međunarodna zajednica kao da joj odgovara što je ta nesigurnost na tom terenu, pa ne rješava tu situaciju. Sve to doprinosi da kod mnogih dolazi do jedne eto tako bezvodnosti, beznađa i bježi od te stvarnosti. Međutim, bijegom se ne može stvar rješavati. Meni je zadivljujuće slušati ljude koji su nakon Drugog svjetskog rata preživjeli Blajburg i Križni put i doživjeli su tolike godine. Upravo napatili su se, ali su se bili hrabri boriti za život. Danas tu klimu trebamo stvoriti i kod mladih i kod starih. Hrabrost boriti se za život. Boriti se za ono, ne očekivati da nam neko drugi dadne, nego i sami da se i organiziramo i da budemo solidarni i zauzeti upravo u toj borbi za život i opstanak i budućnost. Rekli ste da je više čimbenika koji otežavaju i opstanak i povratak. Uzoriti, smijemo li otvoreno reći o čemu se radi? Naime, Hrvati nam javljaju da nisu isti kriteriji pri zapošljavanju u određenim krajevima Bosne i Hercegovine. Neki drugi imaju prednost bez obzira što se deklariraju drugačije. Tako, dakle, te smicalice, doslovno tako možemo reći, su problem. To je itekako očita nepravda na terenu. Evo, upravo sam juče dobio jednu tužnu priču, nije jedina, recimo iz Zenice, gdje čovjek je jednostavno, zato što je Hrvat, natovaren mu je porez, a do njega komšija, susjed, koji to isto radi, kad nas njega ne, on ne zanima, a tebi zanima. Dakle, jasno, on je sav očajan u tome kako ga pritišće lokalna vlast. Nije to samo u Zenici, takve stvari imamo i na drugim mjestima, gdje ljudi zapravo administrativno nemaju jednaki prava. Jer kod nas u Bosni i Hercegovini, čim netko donese svoju osobnu kartu ili kartu identiteta, odmah je jasno kojem narodu pripada. Vrlo su rijetka imena, ona iz Jugoslavije, kada se nešto neutralno pokušavalo dati djetetu, da se ne propozna koje je narodnosti ili koje vjere. Tako da zapravo to čini administrativno opterećavajući. I to na neki način zamara ljude. Mislim, tu bi sad trebalo na neki način pozvati naše političare da ne igraju ulogu. Ja kad sam pozvao političare koji tu vladaju u tom gradu, oni kažu, mi smo se tako dogovorili. Međutim, to je vrlo lažno. Ne mogu povjerovati da su tako se političari dogovorili. Vi ganjajte naše, mi smo vaše, da bi da napravili etničko čišćenje na jedan perfidan način. I to je nešto što moraju političari javno demantirati, da stvarno im je stalo da budi multietničnost i jednakopravnost na svim prostorima, pogotovo kad je u pitanju zapošljavanje ili kad je u pitanju angažiranje u javnom životu i tako dalje. E sad to ovisi od onih koji imaju vlast da pokažu i dokažu da im je stalo do svakog čovjeka, jer on jest sin svog naroda. Izabran je, nažalost,
nije uvijek tako da izabere svak svoga predstavnika. Ali ako je izabran, on treba biti na neki način zastupnik u vlasti svakog građanina koji je na tom području. Ovaj primjer što ste rekli, vama se javlja osoba iz Zenice sa teškoćom koju ima. To nije jedini, ima puno ljudi nažalost, koji vam se javljaju. Jedini. Osjećaju u crkvi zaštitu. Međutim, ne bi li predstavnici koji su političkim putem došli na određene pozicije trebali biti zaštitnici naroda? Ovako ispada da je crkva glasnogovornica. Pa zapravo, što se događa? Ljudi se požale svojim predstavnicima, istina, oni im i obećaju. Mi ćemo to riješiti. Recimo, tužna priča koja mi je prije 2-3 dana, žena koja živi u garaži i sa svojom djecom i plaća stanarinu. Tužna priča, nemam čime platiti, pomozite mi da platim. Ja sam išla pa su mi rekli riješit ćemo to, je do danas nije riješeno. Dakle, postoji tužna priča, oni sada nekako se obraćaju crkvi. Jasno da mi ne možemo biti gluhi na takve potrebe, ali ne možemo ni sve riješiti. To mora biti građanska vlast koja rješava stanarsko pitanje, pitanje pozaposlenja, pitanje zdravstvenog osiguranja i tako dalje. U kojoj je poziciji sada onda i Caritas u Bosni i Hercegovini u odnosu na druge nevladine udruge? Imate li vi pomoći ili je i tu teže? Pa mislim da možda bi trebalo direktno čuti ljude koji vode Caritas, kako često puta nemaju jednaka prava kao nevladine organizacije. Nevladine organizacije dobivaju dotacije, a ovo kao da je nekako, ne smije se dati što crkva radi. To nije samo lokalna vlast, to je i međunarodna zajednica. U Evropi oni će dati dotacije, ali ne smije biti ništa što miriši da je katoličko. To im jako smeta. I to smo zapravo zabrinuti da takav duh vlada, da ne gledaju socijalno što radi, recimo, Caritas brigom za stare i nemoćne, brigom za djecu ili, recimo, druge strukture, pogotovo gladne, pogotovo ta pučka kuhinja, da ne nabrajamo sve druge elemente. Međutim, zato nemaju sluha jer i to radi Katolička crkva. Jednostavno, prema Katoličkoj crkvi u Evropi postoji jedan otklon. I kao da je stide se da se podupre rad, socijalni rad, karitativni rad Katoličke crkve. Nije li valjda Katolička crkva time nekome konkurencija? Pa ne radi se o da je konkurencija, nego jednostavno u Evropi postoji jedan otklon, jedan stid pred Katoličkom crkvom. Skoro bi rekao i da bi volili da je nema. Zašto? Ne znam. Proziva savjesti možda? Molim? Je li proziva savjesti? To je istina. Jer koji puta nije suglasno sa zakonima koje donose, pa im je smetnja. Međutim, ako je demokracija, onda dozvolimo da ono što vi u politici na neki način proklamirate, dozvolite da i mi apari možemo proklamirati što Katolička crkva naučava. Ne možemo sada svesti zakone crkve koje su puno stariji od ovih sadašnjih 20, 30, 40 godina koje oni donose zakone. Ne može zakon biti iznad Božjih zakona. Uzoriti kardinale, malo prije ste rekli da ljudi odlaze možda zato i što nisu odgojeni kako bi patili. Citirali ste mnoge roditelje koji kažu ne želimo da naša djeca pate ako smo mi već morali patiti. A i vaše propovjedi često, pogotovo kada su veća euharistijska slavlja, idu prema tome da ljude ohrabrujete za patnju. Ali, oprostite, to nekoga može uplašiti danas. Svi žele lagodan život. Pa nitko od križa nije utekao. Svakoga je križ stikao njegov. Tako, kogod bježi, njega će više lupiti. A tko prigrli, lakše će ga nositi. Međutim, ja ne propagiram patnju, nego propagiram nutarnje zadovoljstvo. A ne može čovjek biti zadovoljan ako stalno pati za onim što nema, a ne zna uživati u onom što ima. I to je najveći problem frustracije danas. Ljudi su frustrirani jer ne vide ono što ima. Recimo mi u Bosni i Hercegovini, samo jedan element. Toliko pitke vode imamo. Da zapravo, ili toliko termalnih izvora imamo.
da ne kažem toliko šuma, toliko livada, toliko ti divni stvari što možemo uživati u Božjem davanju. Jasno da treba tu zemlju obrađivati. 60 do 70% zemlje u Bosni i Hercegovini je obrađeno. Jasno da se treba obrati, treba se i napatiti. I sad, da ne bude kao što onaj pisao čači svome sin, rekao si mi, oče, studiraj, uči školu da ne moraš raditi. Sad sam svršio školu i nemam posla i ne moram raditi. Dakle, često puta mislimo da je zapravo bijeg od rada uživanje. A zapravo rad čini čovjeka da se ostvaruje. I danas je kultura rada srozala se. I trebamo taj dignitet rada vratiti. To mora vratiti politika, to mora vratiti struka, a to mora vratiti i obitelj. Da obitelj doživi da je rad ono što čovjeka čini da ostvaruje se u svom dostojanstvu. Spominjete obitelj. Poštovani gledatelji, vi uz ovaj naš razgovor možete pratiti i prekrasne kadrove divne prirode Bosne i Hercegovine. Imali ste prilike vidjeti izvor rijeke Bosne, ali isto tako i Kuprešku visoravan. Uzoriti, kad se Kupreš spomene, čarolija na više od 1000 metara nadmorske visine, ali i prekrasna jezgra obitelji. Još uvijek je ondje sačuvano i gnjezdo obitelji, obiteljske vrijednosti, a nekako sam čula i neke naznake da bi Kupres mogao postati obiteljsko svetište za Vrhbosansku nadbiskupiju. Pa sad to je u budućnosti. Da. Tamo je sagrađena jedna velika divna crkva koju smo posvetili svetoj obitelji. I ta župa je Kupreška svetoj obitelji. Jasno da nam je stalo da ta tromeđa naših biskupija Banjalučke, Mostarske i Vrhbosanske zaista zaživi kao jedno gnijezdo gdje će zapravo probat se odgajati pravo duh, onaj što se želi danas urušiti. To je obiteljsko dostojanstvo, obiteljsko vrijednosti. A i nema ljepšeg kuta kao što je obiteljski kuta gdje se odgaja u ljubavi za ljubav. To je temelj opstanka. Ako imamo obitelji, imat ćemo i budućnost. Jasno, ko njiše kolijevku, taj zapravo njiše budućnost naroda. Uzoriti, uvijek ste slikoviti i u propovjedima, i u intervjuima, i u razgovorima. Ali odakle vam uz tu slikovitost i uvijek doza humora? Jel vam to daje neku snagu da opstanete? Zapravo, možda ću anegdotu ispričati iz svoga mladog svećeničkog života. Kada sam 73. godine postao župnik u jednoj planinskoj župi koja još nije imala crkve. I nakon prve misa je bilo preko 25 ispod nule. Imao misu u baraki, izašao iz barake i onda me jedan skratiću priču, da dugo ne pričam. Jedan stari, vrli dragi, mi kažemo prakaratur, još tad nije bilo župskih vijeća. Prakaratur pita mene nakon mladoga, kaže, ujače, kako tvoje zdravlje? A onako pucamo zdravlje, kaže, hvala dobrom Bogu, dobro. A on će mene starački mudro, e, sinko moj, Boga ti moli za zdravlje, tebe će narod pameti naučiti. Sve ovo mudrost zapravo dolazi od života s narodom, među narodom. I zapravo, ovaj danas smo imali jedan skup za odgoj budućih svećenika. I na neki način glavna tema se provlačila. Mi moramo biti stalno učenici Kristovi. Učiti. To znači biti poučljiv. I ne može se sastati s ljudima, a da nešto ne naučite. Bilo mlado, bilo staro. Biti poučljiv. A pogotovo ne možete čitati evanđelje da ne budete poučljivi. Isus je tako neiscrpljiv u svojoj poruci. Živjeti s narodom, to vas puno uči, a prije početka emisije rekli ste nam, dokle god čovjek uči, onda je mlad. Točno. I tako ćemo biti uvijek mladi. Pa, zapravo, mlad duhom, a tijelo osjeća da nosi rodni list. Tako da zapravo ne smijemo nijekati i krhkost ljudsku u svojoj tjelosnosti, ali prevažno je nositi snagu duha. To ne ide od, šta ja znam, naše sposobnosti.
To ide iz dara Božjega, iz vjere, iz molitve, iz pouzdanja u Boga. Ma tko, dragi gledatelji, ovu snagu duha iz Bosne i Hercegovine ne bi volio i kako to ne bi bilo privlačno? To je i naša obveza po Ustavu Republike Hrvatske. Obveza je Hrvata u Hrvatskoj pomagati Hrvate koji žive u drugim zemljama, a mi smo jedan narod, osim toga jedna smo crkva. Uzoriti. Idemo na one teške stvari u kojima opet učite biti s narodom i crkva je i dalje glasnogovornica. Velika rana dogodila se dakako za vrijeme rata, a onda druga za vrijeme umjetnog mira, odnosno Dejtonskog sporazuma. Vi, biskupi u Bosni i Hercegovini, često ste upozoravali na to da je taj sporazum nepravedan i posljedice te nepravde, bez obzira što sad ne zvecka oružje, i dan danas se osjećaju. A kada su vas prozivali da stalno prigovarate, vi ste ponudili još 2005. jedan konkretan prijedlog za ustroj Bosne i Hercegovine. Sada je 2017. godina. Što je s tim prijedlogom? Čuje li vas netko, odnosno računali s vama, kakvu Bosnu i Hercegovinu vi predlažete? Točno ste rekli da su nam prigovarali, samo napadate, a ništa ne nudite. Tada, zahvaljujući našim stručnjacima, mi smo jedan prijedlog izradili. Nitko nije bio protiv toga prijedloga, ali nije ga niko ni prihvatio. Jer on ne odgovara opciji koju je strategija svjetska napravila. Treba sačuvati ozakonjenost etničkog čišćenja. I na neki način, koliko god se govori o multietničnosti, svjesno se igra na razlikovanju i na neki način jedno je već učinjeno je podjeli. Ono što je perfidija i, da te kažem, šizofrenija, možemo komotno reći. Jedne se sudi u Hagu zato što su tobože dijelili Bosnu, a druge se nagrađuje koji su podijelili Bosnu. I to je zapravo međunarodni grijeh. Jasno da će mene odmah napast što ti međunarodnu zajednicu napada. Ne napada me međunarodno. Hvala im koji su nam pomogli. Ali ovo ne mogu nikako odobriti. Ozakoniti etničko čišćenje, podijeliti Bosnu i Hercegovinu i izreći da je to normalno. Je li budućnost Bosne i Hercegovine u tri entiteta? Stalno se ističe da Hrvati traže nešto svoje, no ipak čini mi se da vi govorite o jednoj drugačijoj slici. Pa znate, tri entiteta, kad bi se pravilo entitete, vrlo je delikatno crkvi reći da je to na neki način rješenje. Zašto? Jer bi onda prihvatili ozakonjenje etničkog čišćenja. To je teško meni u ime crkve to govoriti. Ja jesam zato što ima i druga dva naroda da ima i treći. Jer to je taj tronožac. Mi smo konstitutivni narod. Jest da su neki svjetski moćnici htjeli nas nekako eliminirati, jer je lakše s dva naroda riješiti. Međutim, oni neće to. Ja sam otvoreno rekao, naživli smo mi i Turke i komuniste i vas ćemo nadživjeti. Jer ima još žilovosti u našem narodu. Oko god mnogi bježe, koji god napuštaju, ima još žilovosti. I to odajem priznanje tim hrabrim, žilavim ljudima koji ne daju se iskorijeniti sa svog korijena. Ali isto tako želimo hrabriti ljude. Mi ne smijemo prepustiti našu sudbinu, neka neko drugi za stolom kroji. Mi moramo i tekako, bez nas o nama nećete. A ima li naših dobrih krojača, recimo to tako? Često se naime sastajete sa političarima. Bojim se da u politici često puta vlada interes, a ne pravda. Jer vidim da nedostaje onoga stava da se svaki Hrvat osjeća zaštićen i predstavljen u Bosni i Hercegovini. Kad mene pitaju što ti o Hrvatima govorim, zato što bez Hrvata nema katoličke crkve u Bosni i Hercegovini, jer su većina Hrvati katolici. I ako se riješi pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, jednaka prava, onda će se riješiti i opstanak katoličke crkve u Bosni i Hercegovini. Što vam kažu političari u Zagrebu kad im govorite o ove poteškoće, a što političari u Bosni i Hercegovini? Česti su susreti. Pa znate, dobro, u Zagrebu zadnje vrijeme ja nailazim na jedno razumijevanje i na jednu otvorenost i na jedno traženje način. Ne znam da baš imaju rješenje, nemaju, ali jedno traženje i postoje jedno iskreno traženje.
Kod naših domaćih političara često puta je zapravo prevladalo ono imati glasove, a ne riješiti problem. Nije to samo kod hrvatskih političara, to je općenito kod sve tri naroda. I to je mene osobno smeta kada svaki od njih gleda upotrebiću izraz koji se upotrebljava u Bosni, svoju avliju, svoje dvorište. Međutim, ja bih htio reći, nemojte nas žive pokupavati, pa i onaj jedan ima pravo biti jedan. Biti ono što jest u svom identitetu, pravima i slobodima i dostojanstvu. I zato smatram da treba biti jedno pravilo. Ono što želim svom narodu moram priznati drugome. I to bi bilo zlatno pravilo. Međutim, mediji koji su u rukama moćnika, oni jednostavno ignoriraju to pravilo. Jednostavno nameću da se stvori klima, oni su uvijek drugi krivi. I tu zapravo treba ostvariti jedan zdrav duh. Treba javno mijenje ozdravljati. Ona je bolesna. Psihoza je napeta, stvara se upravo jedna klima nezdrava, netrpeljivosti i to treba ozdravljati. Trudite se na tom ozdravljanju već dugi niz godina uzoriti i vi i drugi biskupi, i Franjevci, i svećenici, i vjernici, tko god može, kako zna i umije. Jeste li se umorili? Nekad se možda čini da i nema rezultata baš onako kako smo si poželjeli. Pa pravo govoreći ne vidim rezultate, ali umorio se nisam jer mi je bitno da učim ono što Bog od mene traži, a Bog u ruke predaje. Pa nek odredi kad će neka rezultati. Neka Bog upravlja, jer ja ne mogu upravljati povješću. Ja sam moram izvršiti svoj zadatak dok sam na ovoj zemlji. Odakle vam snaga? Pa mislim da je to na koljenima. Jedino čovjek može steći i nadu i hrabrost upravo iz molitve. Vidite li Bosnu i Hercegovinu jednoga dana unutar Europske unije? Evo, nedavno ste bili na zasjedanju Vijeća europskih biskupskih konferencija. Govorilo se o umornoj Europi, staroj Europi koja ne rađa život i tako dalje. Pa zapravo, ja se čudim europskoj zajednici da nema ideja. Sam rekao, pa vi ne smijete ostaviti tu malu zemlju s toliko problema kao da se vas ne tiče. A ne solt pamet od ozgo. Vi to trebate. Pa ne možemo mi prekrojiti ono što je Deto napravio. Trebate. Jasno, niko se neće privilegija odreći. Kogod je dobio privilegije u Daytonu, se neće odreći. Dajte, stvorite uvjete da može biti jednaka prava. Ali i otvoriti perspektivu narodu. Da taj narod u svog rada živi. Ima ta zemlja bogatstva i te kako se može od nje živjeti. Ali treba stvoriti zakone pravedne. Ne zakone koji tuše i uništavaju, nego zakone koji će ohrabriti ljude da od svog rada žive. Međutim, Evropa nudi zakone koji guše i one temeljne vrijednosti, obitelj, molim mlade. Molim vas, dođe iz Evrope i glavno je pitanje ta gej parada. To je važno, a to što nema zaposlenja, to im nije pitanje. I ta rodna ideologija, to im je glavno pitanje. Ako to nećete, nećete do para. Jer to nije demokracija, to je ucjena. Na to ne pristajemo? Ne. Bosna i Hercegovina ne? Ne. Nadamo se da neće ni Hrvatska. Ja se nadam. Barem dok je moje pamet, ja neću pristati. Uzoriti, a u crkvi, dok se borite ovako s nepravdama i sa svime, također morate voditi i svoje vjernike. A i njih ste za Uskrs ove godine malčice kritizirali da je nekako življenje tih temeljnih vjerničkih vrijednosti opalo, da su se umorili, da nema više onoga žara. Pa jesam, jer moji dragi vjernici često puta meni kukaju na ljude koje su izabrali. A što niste izišli na izbore? Kad treba izbore, njih nema. A onda kad drugi izabere, ljute se. A što niste izišli? Trebamo se zauzeti za svoja prava. Ne očekivati, niko nam neće na tanjuru ponuditi. Mi se moramo izboriti za naša prava. Ne trebamo se prepasti ako nas kakav plaćeni novinar tamo napadne i kritizira ili uvrijedi. Ne smijemo se toga prepasti. Njegova će proći, ali mi opstajemo na toj grudi i trebamo da kazati što jesmo i tko smo i što želimo. A što pokazuje priprema za sinodu Vrbosanske nadbiskupije? Sad ulazimo ovako u uže pastoralno područje. Pa znate,
sama riječ sinoda ići zajedno. I ja sam upravo htio da ne očekuju samo da ja kao nadbiskup neka rješenja tražim. Idemo zajedno. Zajedno sa svećenicima, redovnicima, vjeroučiteljima, s narodom Božim. Idemo zajedno rješavati naša problema. Idemo tijeliti ta pitanja vjere. To je snaga naša. Ako mi svi zahvatimo, zato smo uzeli geslo, sve obnoviti u Kristu. Da zapravo ta obnova u Kristu bude naša snaga. I ja sam na neki način donekle zadovoljan kako stvari ide i odajem priznanje svima koji su zaista poduprli. Ima još koji su sporo zapaljivi, pa treba malo više vatre da se zapale, ali ja vjerujem da će svi osjetiti potrebu, valja nama, ne, što Mak Dizar kaže preko rijeke, valja nama preko ovakvih stanja u bolje stanje. Ali zato kad krene val, nitko to zaustaviti neće. Pa, možem pomoć. Neka bude blagoslovljena i ova priprema u kojoj su i svećenici i vjernici laici. No, puno smo toga rekli što bi možda naše gledatelje moglo uplašiti, ali crkva u Bosni i Hercegovini ima sjajne stvari, dragi gledatelji. Ono što posebno pratimo i kroz vijesti tijekom cijele godine, ne samo uz neke dane, to su vaši mladi. Veliki polet je u nadbiskupijskom centru za mlade Sveti Ivan Pavao II. I prije dolaska pape Franje ondje, cijele godine su kampovi, projekti, animatori, to sve pršti od mladosti. Pa zapravo pokušavamo da je taj centar mladi bude centar animacije. On ne skuplja mlade u taj centar. On sam poziva predstavnike. A ti mladi idu u bazu, u župe. I tamo gdje župnici to razumiju, tamo i tekako oni žele se pokazati, dokazati, angažirati, zauzeti. I ima vrlo lijepih entuzijastičkih pokušaja i nastojanja i tu ih jako podupirem, ali potrebno je da ne samo mladi, nego i svećenici, pastiri otvore na neki način jednu mogućnost takvog jednog angažmana. Smijem li vas pitati, jeste li zbog tih mladih i druženja s njima i vi zato mladi? Pa u biti čovjek ne može doći među njih, a da se ne pomladi. Jer njihov entuzijazam, baš koji puta ja znam sjesti, slušati kako oni pjevaju, onda kaže, znaš, ja sam ostario, više nisam za te pjesme. Ali vi imate svoj repertoar i znate pjevati. Što nećemo tražiti u ovoj emisiji. Vama ću, dragi gledatelji, šapnuti još nešto. Naime, od mladih iz Bosne i Hercegovine, ondje je dugo godina prisutna jedna lijepa akcija, došla je i u Hrvatsku i zapalila je s našim mladima, s njihovim entuzijazmom i volontiranjem i Hrvatsku. To je akcija 72 sata bez kompromisa. Mladi u Bosni i Hercegovini, koliko god im bilo teško i možda izgledalo besperspektivno, volontiraju, rade, pomažu, socijalno su osjetljivi i na ponosu crkve u Bosni i Hercegovini. Uzoriti. A koliko se osjeća, evo sad su već 2 godine prošle, da vas je pohodio papa Franjo, odnosno koliko je njegov dolazak u Sarajevo bio blagoslov za vašu crkvu? Pa, moram priznati sad kad sam bio s njime, kad sam ga susreo u Rimu, odmah je sjetio se Sarajevo. Niko niste zaboravili? Ne može se zaboraviti. Dakle, vidio sam na njemu da je to doživio, a i ja sam zapravo se iznenadio ugodno kako su se mogli naši političari onako divno složiti, onako divno organizirati. Pa Sarajevo je zračilo jednom snažnom pozitivnom energijom. Što danas to isto ne učine u cijeloj Bosni i Hercegovini? I takav jedan duh unijeti pozitivan i u medije i u stvarnost političku. Zato smatram, to je bio silan događaj. Ali, znate, svi ti događaji brzo prođu ako se ne živi to što se dogodilo. Tako da zapravo šteta je da smo tako brzo stavili u kraj takav divan događaj. A u tom divnom događaju bilo je prekrasnih svjedočanstava, dirljivih trenutaka i onih koji su preživjeli rat i mnoge nepravde, ali bilo je tu prilike i za ekumenizam i međureligijski dijalog. Kako on živi danas, taj dijalog sa drugima različitima od nas? Pa mislim da smo imali jedan zastoj, jer je sudionik dosadašnjih aktivnosti ekumenskih
mitropolita Nikolaj umro, čekali smo novoga. Do sad je bio delegat u Međimurskom vijeću i sad je još episkop Zahumsko-Trebinjski iz Trebinja, hercegovački, jel? I on je još u član Međimurskog vijeća u ime Srpsko pravoslavne crkve. Novi je došao mitropolita. Nadam se da će novi pokrenuti. Naši susreti još žive. To nije jednostavno pratiti, ali još žive. Dakle, puno stvari ovisi i od stanja u javnosti, od stanja politike. Jer to, možda smo previše prožeti tom javnom stvarnošću, ali uporno treba nastojati, dijalog moramo podržavati. Jer nema alternative za dijalog. Mi možemo se ušančiti, da tako kažem, svaku svoj tor i onda preko plota prebacivati smeće jednim drugima. Mislim, time ništa ne rješavamo. Time samo stvaramo jednu zlu krv. Međutim, mi moramo uvažiti da smo različiti, moramo različito uspoštivati, moramo tu različito upoznati i tražiti što možemo zajedno učiniti za opće dobro. Kada govorimo o javnom mnijenju, da kako da tu doprinos daju mediji, Katolička crkva u Bosni i Hercegovini zapravo jedina ima medije i medijski izražaj na čistom hrvatskom jeziku. Pa to je zapravo, imamo naš jedan tjednik, Katolički tjednik, i imamo tri mjesečnika, to je Svjetlo riječi, Naša ognjišta i Crkva na kamenu. I imamo Radio Mariju i Radio Međugorje. To su dva radija koja su na neki način u crkvenom području i oni isto govore hrvatskim jezikom. I današnji čovjek, on zna rječnikom ekonomije, politike, sporta govoriti, a rječnikom religije ne zna i treba mu pomoći da stekne religijski rječnik, da zna izreći svoje pojmove vjere koje proživljava. Nije dovoljno stvarati samo tradiciju. Tradicija je važna, ali potrebno je i uvjerenje izgrađivati. Zato je treba pomoći i tu kulturu hrvatskog jezika, ali i kulturu religijskog duha kojim će znati izražavati se religijski. Sad ću se nadovezati na ovu riječ tradicija. Uzoriti kardinale, vi ste prije 10 godina pokrenuli jednu tradiciju, zajedničko hodočašće vjernika Bosne i Hercegovine, točnije Vrhbosanske nadbiskupije i Banjalučke biskupije, u nacionalno svetište Majke Božje Bistričke. Zašto vi iz Bosne i Hercegovine dolazite u Mariju Bistricu? Imate Konđilo, imate Olovo, imate niz svetišta, što manjih, što većih. Da, Olovo i Konđilo su dijecezanske razine. A ovo je prilika da se okupimo zajedno kod naše nebeske majke, ljudi koji su došli u Hrvatsku iz Bosne i Hercegovine i oni koji žive u Bosni i Hercegovini. Ja moram priznati, prvi put kad se to dogodilo, i meni su suze pošle kad sam vidio kako je ljudima drago susresti svoje susjede i zagrli se, ljudi su plakali nakon toliko godina. Onda je jedan rekao, pa dobro je da se ovako susretnemo, ne samo na sprovodima. Dakle, jer često puta su sprovodi jedini način da ljudi koji su udaljeni s jedni od drugi nađu se. A sada, hvala Bogu, imamo priliku ovu da u hodočašću Marijinom, a nacionalno, to znači hrvatsko, jer biskupi kad su bili zajedno donijeli su odluku da tu bude nacionalno svetište, ja želim to poštivati. Da to staje. A jasno da ćemo mi konkretno i pod kraj ovog mjeseca, 28. listopada, poći i u naše biskupijsko svetište u Komošinu, na Konđilo, gdje ćemo obaviti dijecezansku posvetu Gospi Fatimskoj, bezgrešnom srcu Marijinu, jer je to 100 godina ukazanja Fatimske Gospe i mi smo već obišli slikom gospinim Fatimske Gospe koje smo nabavili i blagoslovili u kapeli ukazanja i taj lik gospin je prošao sve župe.
i sad se zaustavio u komšini i onda će ona s nama poći iz komšine gore na konžilo. Gore ćemo posvetiti cijelu nadbiskupiju Bezgrešnom srcu Marije. Sjećam se kako iza ljetnih vrućina vi sa vjernicima nekoliko kilometara uzbrdo pješačite. Nije vam teško. Dok sam malo bio mlađi, sad više ne mogu. Ali opet će vam mladi dati snage jer se pridružujete i hodočašću mladi. Ja ću rado biti, ali vjerojatno neću moći uzbrdo pješačiti. Malo je mašina slabija. Još imamo toliko pitanja, a malo vremena uzoriti. Moram vas pitati i to, vjernici i naši gledatelji to očekuju. Što vam je teško kao nadbiskupu? Nažalost, nekad se dogode i neke ružne stvari, neke svećenik iznevjeri svoje poslanje, pa onda to mediji, ne crkveni, nego oni drugi, napušu na svoj način. Zlorabe. Tako je. Je li vam to teško? Pa, zapravo, možda bi najbolje mogao svaki roditelj reći kako mu je kada njegovo dijete nije na pravom putu. Ili kada o njegovom djetetu, svi su oni moji kao biskupu, na neki način odani svećenici, i za svakog svećenika mi je itekako teško čuti ono što nije dobro. I svakom svećeniku sam voljan pomoći u svakoj situaciji. Bogu prepuštam sud, a moja je biti otac. Na neki način, što mi je najteže? Najteže mi je kad ne mogu pomoći. To je možda najteži trenutak, bez obzira bilo to svećeniku ili vjerniku, ili bez obzira nekome ko traži, a ne mogu pomoći. To su možda najneugodniji trenuci, nemoći. Onda ostajem jednostavno hrabriti ga u pouzdanju u Boga. Tako da zapravo ne čudim se da imam teških trenutaka, jer to je sastavni dio biti učenik. A ne može učenik biti iznad učitelja. I ne može učenik biti, a da nije i na koljenima. Mora nositi svoj križ. Rekli ste da ste se nedavno susreli sa papom Franjom. Sjećam se kad su bile konklave, prva vaša reakcija odmah kad je papa izabran, onda ste s nama podijelili dojmove i tada je Sveti Otac rekao da se sjeća patničke crkve, mučeničke crkve u Bosni i Hercegovini, a danas sve češće čujemo glasove, neki su tako iskonstruirani, neki su možda i ozbiljni, da papu Franju iznutra u crkvi ne vole. Što vi mislite o tome? Pa, znate, teško je to komentirati. Prvo moramo istinu reći da mi Evropljani teško razumijemo razmišljanje iz Južne Amerike. A papa Franjo razmišlja iz onog ozračja u kojem je on odrastao, gdje je pastoralno djelovao. Često puta mi u Evropi imamo uhodane stvari koje nam je teško mijenjati. I kako latinska poslovica kaže, noli turbare circulos meos, ne diraj moje krugove. Taj da često puta dolazi ta zapravo reakcija, upravo jer on dodiruje te učmale, uhodane stvari, a često puta je možda i papina reakcija nepoznavanja realnosti, jer on poznaje pojedine stvari koje dobije. Onda rekne, ali to nije uopćena ocjena. To je konkretno koji ja. Kad čujem pojedinu stvar, ona mene optereti i ja koji puta iz te reakcije reagiram. Ali to ne znači da je cijela vrh Bosanska crkva takva, nego upravo opterećenje koje sam dobio pod tim vidom reagiram. Tako ja doživljavam i papu kada reagira iz pojedine reakcije, da zapravo izreagira iz tog doživljaja. Međutim, ja ne sumnjam da crkvu vodi Duh Sveti. Niti će papa, niti Vinko, niti tko drugi srušiti. Ona je najveći dokaz da je do sad opstala kakvi smo mi u njoj. Neka taj Duh Sveti vodi i vaše poslanje dalje, vrh Bosansku nadbiskupiju i crkvu u Bosni i Hercegovini uzoriti, a ja vam zahvaljujem što ste svojim dolaskom evo blagoslovili studio Laudato televizije. Pa evo, ja se radujem da Laudato postoji, da je uporan i želim u Boži blagoslov da uporno bude glas evanđelskog duha u javnosti, da ozdravljamo to javno mnijenje.
Zbog svih patnji i tjeskoba, radosti i nada koje je prolazila u datu televizija, tako smo si bliski sa Bosnom i Hercegovinom. Tu smo bliži. Razumijemo se. Hvala vam uzoriti još jednom. Hvala lijepo. A vama, poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama uz današnju emisiju Jeste li znali, koju smo posvetili crkvi u Bosni i Hercegovini i našem dragom hrvatskom narodu. Obećajemo da ćemo vas pratiti i dalje i želimo da dobri Bog blagoslovi dragu nam Bosnu i Hercegovinu. Do iduće emisije, doviđenja.